stigli smo. Je li se tu pripremaju robotičari za svjetsko prvenstvo? Mislim da da. Ajmo vidjeti. Ajmo. Ja sam Andro Gatanec i idem u 3. gimnaziju Zagreb. Znači, počeo sam se baviti robotikom od 5. razreda osnovne škole. Tamo smo imali izborni predmet robotike i to me odmah zainteresiralo. Trenutno se natječem u kategoriji Rescue Line Secondary i danas ove godine u stvari idemo na svjetsko natjecanje i očekujemo dobar plasman. Yeah.
Dragi moji dečki, dragi moji prijatelji, dragi moji učenici, dragi moji studenti. Evo ga, danas se nalazimo u Primoštenu i pripremamo se za svjetsko natjecanje u Leipzigu. Kako se osjećate prije svjetskog natjecanja u Leipzigu? Roko? Još nespremno. Još niste spremni, dobro. Matko? Ja se sjećam pospano. Pospano, dobro. Što smatrate da bi trebalo popraviti u ovim robotima da budu još bolji? Ovih zadnjih još 3 dana. Mislim, trebamo složiti to hvatanje lopte da bude savršen, da bude bolje. Dobro. Linija isto mora biti savršena i ovom sad robotu treba popraviti senzore. Dobro. Slaviček, ovo je prva godina kad sudjeluješ na svjetskom natjecanju. Ovo su tu 2 iskusna lisca. Što bi za tebe bio uspjeh na svjetskom natjecanju u Leipzigu? Pa nisam upoznat sa konkurencijom na svjetskim natjecanjem kao ona 2, ali bi bio poprilično zadovoljan da sve što smo napravili da funkcionira kako smo napravili, kako treba, makar izostaci koje nismo uspjeli napraviti su još uvijek izostaci. Tako da ako sve bude radilo kako smo napravili, ja ću biti zadovoljan. Je li bolje igra glavom ili nogama? Pa sad, to je teško reći budući da nema glavu i noge, ali ne znam, stvarno, teško reći. Znači, interesantna je stvar u svemu ovoj robonogometu. Dobrodošli, dragi moji prijatelji sa Bola. Dajte mi onda recite, Ante, kako se zove vaš tim koji nastupa na svjetskom natjecanju u Leipzigu? Plavi Jadran. Plavi Jadran. Jesi sigurno da je Plavi Jadran, Frane? Da, jesam. Jesi. Luce, kako je bilo pripremiti ovakav mješoviti tim za RoboDance? Teško. Što je bilo posebno komplicirano? Najteže je njih da se slože oko iste stvari. Teme, odjeće, pjesme i svega ostalog. Da, dobro. U ostalim kategorijama imaju neke zadane dimenzije, proporcije, šta moraju, kako, ovdje je to slobodno, ali to je opet po meni možda najgore jer možeš smisliti svašta, ali opet da li je to fizički moguće napraviti. Znači mi smo i uskraćeni za jedan dio opreme, odnosno, znači ok, sad smo i posudili od vas, ali inače kad radimo nešto svoje, onda imamo 3 motora, jedan interfejs. Znači najveći problem je oprema. Oprema koja baš nije jeftina i treba se prilagoditi. Ante, osim ta 2 mornara i Mimi, imamo još i 2 broda. Ja se baš ne razumijem u brodove i bilo bi mi dobro kad bi mi moglo sa par riječi opisati razliku između ta 2 broda koje se kreću morem. Što bi mi moglo reći? Pa, onaj brod je očito jedan kajak koji služi samo za transport. Da. Inače. A ovaj brod ima i svjetiljku i među i on služi za loviti ribe. Ja sam Kata Pavičić, završila sam 1. razred opće gimnazije u Bolu. Robotikom sam se počela baviti prije 3 godine. Natječemo se u kategoriji On Stage Secondary. Znači radi se o plesanju nas s robotom. U državi smo osvajali visoke rezultate, također na međunarodnim natjecanjima i zbog toga smo plasirani na svjetsko prvenstvo na koje idemo ove godine u Njemačkoj. To nam je prvi put, konkurencija je velika i nadamo se da ćemo više bolje. Poručila bih mladima da se više zanimaju za robotiku, da također cure sudjeluju kao mi. Ja se zovem Ana Mikulić, završila sam 8. razred osnovne škole u Bolu. Robotikom sam se počela baviti prije godinu dana. Nas svi smo zajedno gledali neku večer Teen Beach Movie. To me jako zanima zato što je ples, super je muzika, izgleda pristojno
i to. Ja sam Janko Pribičević, idem u gimnaziju Benedikt Petruljević. Ja sudjelujem u RoboCupu kategoriji Rescue B. Većinu robota, znači cijelu toga kaj kućište, smo printali na 3D printeru. 3D printer ima 3 osi, jedna prema gore, lijevo, desno i naprijed, nazad. I on koristi, koristi uglavnom neki materijal da bi radio, znači, u 3D, da može ići prema gore, a neko običan printer na 2D. Bog priva, kak si? Evo, ja sam jako dobro, a ti? Sve u redu. Sve u redu. Same početki robotike kod tebe su, kad ti to sve krenulo? Možda prije 3-4 godine. Kakvi su bili prvi početci? Ako se sjećaš? Vrlo neuspješni. Ko je bilo, što je bilo, s kim si počeo, kako si počeo? Da li možeš malo upisati to, kako je to bilo? Sjećam se da smo u Austriji bili uvjerljivo zadnji. Uvjerljivo zadnji. S kojim kontrolerom ste prvo krenuli? Prvo sa TX-om. TX-om. Što smatraš, kakav je TX kontroler? Dobar je za početnike. Dobar je za početnike. Dobro, nakon toga prešli ste na nekakve nove discipline i počeli ste programirati u čemu, kako ste to, kako ste prešli, kako ste na ideju došli da pređete u neke druge discipline? TX ima probleme sa mehanikom, bilo je teško posložiti te zupčanike da rade dobro, pa smo išli na druge sisteme motora, kotača, smo se prešli na Arduino. Ajde, kako se pokazava Arduino usporedbi sa Raspberry Pi? Arduino je jednostavniji, pogodniji za početnike i lakše se pokreće. Kod robota je problem što često se resetiraju, onda Arduino je tu loš. Tu je Arduino dobar, a Raspberry Pi je teško je podići. Iva, hvala. Molim. Za ovom intervju. Još bi jedno pitanje, posljednje pitanje. Koje rezultate očekuješ u Leipzigu ove godine? A opet ovisi o sreći, ja ne znam, ako bude kod prošle godine bit će super. Hvala. Hvala. Slika ide, ton ide. Dobar dan, poštovanje, gospođo Jelena. Jelkice, kako ste? Dobro, super. Evo ga, približavamo se kraju prvih priprema u Primoštenu. Kakav je dojam? Ja bih prvo rekla da nam je u Primoštenu jako lijepo i da se zahvalimo našem gradonačelniku, znači grada Primoštena i turističkoj zajednici grada Primoštena što su nas primili u ovako lijepe prostore, klimatizirane, dok je vani jugo i neugodno, nama je ovdje dobro. Interesira me da li je financijski, što se puta i svega ostaloga tiče, riješeno? Pa mislim da smo otprilike zaokružili konstrukciju, znači evo imamo sponzora, firmu Bruder Weiss za troškove prijevoza, zatim ekipa iz Ludbrega ima sponzora Ducati komponenti, ekipa z Bola ima sponzora općinu Bol, a sve ostale troškove će snositi Hrvatski robotički savez. A ja se nadam, imamo novog tajnika, da ćemo imati puno više sponzora, da će se pisati, da će se javljati na neke natječaje i da će nam biti lakše, ali moramo znati da je sljedeća godina u Japanu, da je Japan će biti puno skuplji, možemo očekivati troškove po jednom učeniku veće od 20.000 kuna. Kako ste zadovoljni sa mentorima koji su na ovoj radionici
rade sa ovim nadarenim učenicima? Mentori su stalno uz svoju ekipu, podržavaju ih u radu, znači ekipe same rade, mentori ih sami nadgledaju, a ono što je jako dobro da se svi međusobno razumijemo i jedni s drugima surađujemo i možemo prepustiti jedni drugima neki rad ako je potrebno. Ove godine imamo 8 ekipa u 8 različitih kategorija i mislim da je to sad uspjeh. To pokazuje da smo u Hrvatskoj napravili, raširili tu robotiku u svim dijelovima, znači u svim kategorijama. Hvala vam lijepo, bilo mi je ugodno sa vama razgovarati. Presretan sam što već 6 godina ste u ovim vodama, što svoje vrijeme trošite na ove mlade, inteligentne ljude i nadam se da ćete još puno godina raditi s ovim prekrasnim mladim ljudima. Hvala. Evo ga, tu smo, mentorice u Primoštenu, pripremamo se već koji je to 4. dan i kakva je situacija, kako dječki napreduju. Dečki su jako vrijedni i u slobodno vrijeme raspravljaju o programima i usavršavanju, tako da sam jako zadovoljna. Ozbiljno su shvatili svoj zadatak. Roko, što bi za tebe ove godine bio vrhunski rezultat u Leipzigu? Pa, ne moramo čak ni postići dobar uspjeh, već bitno je da sudjelujemo u meni. Marko, što imaš ti reći? Ništa, samo da ne budemo zadnji. Znači da je... Dorijan, ovi dva nešto mi čudno razmišljaju. Kaj ti misliš u svemu tome? Koja je tvoja osnovna pomisao kad ideš na svjetsko natjecanje? Koje je ono mjesto? Bilo koje. Bilo koje? Pa nemojte biti tako skromni. Ajmo, pa najvažnije je pobijediti. Mi Hrvati smo uvijek najbolji. Dečki moji, ajmo rukice, sve za pobjedu. Jel to? Jeste spremni za pobjedu? Jeste spremni? Mentorice, jeste spremni za pobjedu? Pa da. Bog, dečki, Bog, Ivan. Bog. Dečki, evo ga, tu smo, Primošteno smo, nabrijani smo, puni samopouzdanja, idemo u Leipzig, jel tako? Idemo po pobjedu, jel tako? Prvi put na svjetskom natjecanju, Co-Space. Dečki, kaj je to, Antonio? Kaj bi mi mogli reći? Co-Space je simulacija ukupljanja žrtava u nekom svijetu. Znači mi moramo skupiti žrtve i kad skupimo 6 žrtava moramo spremiti ih u depozit. I na tom putu nam robot mora zaobići zidove, prepreke, zamke. Znači ako dođe u zamku, sve žrtve se poništavaju i gubimo bodove. Znači cilj nam je u 8 minuta skupiti što više žrtava i pospremiti ih u depozit. Kakva je razmjena znanja između vas i drugih timova? Postoji li ta razmjena znanja? Da li možete u drugih timova nešto naučiti? Naravno da možemo. Taj C++ smo puno naučili od Engleza, jer oni imaju skoro više od 50% programa od C++ napisano. Dečki, ja se nadam, ajmo ruke, ja se nadam, druga ruka ovak, da idemo po pobjedu, ukrenemo se tam prema kameri i zapjevajmo sve za Hrvatsku! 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 Pripreme se polako približavaju kraju, na kojem ste dijelu. Gdje ste sad? Ste pri kraju. Darijan? Evo, negdje po sredini. Negdje po sredini. Kaj to znači po sredini? Imate li još puno posla? Ima i jedan dio smo obavili. Ivane, kakva je situacija sa robotima? Odlično su spremni, ali uvijek im nešto fali. To je podnošljivo da im nešto fali. Većina rezultata dolazi u posljednjim trenucima. Mentore, evo ga, 4 dana smo tu,
situacija je vrlo napeta, dečki su vidim radišni, žive za ovo svjetsko prvenstvo i za ovaj Leipzig. Što i kako ih još možemo dići da budu još bolji? Je kolega, za vas je 4 dana, za mene 4 puta 24 sata. Znači 24 sata radim. Leipzig, stižemo! Sad ovo, još jedno. Školska knjiga je uz nas. Ajmo. Školska knjiga je uz nas! Dečki, cure, kako smo? Jeste li dobro? Ne. Kako se dopada ovih dana u Primoštenu na radionicama robotike? Odlično! Baš super. Što ste sve radili? Pa sastavljali smo robote. Sastavljali ste robote, dalje. Kako se ti zoveš ono? Marko, što si sve radio? Ja sam radio ovaj oranj i 2 vage sa ovom. Sa ovom curom, dobro. Ja sam sa Vintom radio vjetrenjaču i... Vjetrenjaču ste radili? Da. I kako je bilo? Je bilo teško to konstruirati? Da, nismo. Je li bilo to teško? Ne. Jeste uživali u radu? Da. Ok. Kako se vi osjećate u tehnici? Super, odlično. Da, jer smatrate da je budućnost za vas nekakvi tehnički fakultet? Da. Ne. Nego? Što misliš, što bi moglo upisati? Pa nekako sa računalima, nekako programiranje i tako što. Odlično, znači možemo te očekivati na fakultetu elektrotehnike. Ja vam se zahvaljujem i sad za kraj idemo svi jedan pozdrav, kako ćemo reći ono? Sad!